Pa evo, sve što je rekao gospodin Grmoja, otprilike tako, to znači to je bila jedna od tema o kojoj se raspravljalo i formalno i neformalno i bilo je logično stajalište, evo ovo što ste čuli od gospodina Grmoje. Dakle, promjena ovog mišljenja ne odnosi se samo na ovu temu, nego na cijeli niz drugih tema, ostalo iz toga se mogu i čitavati razlozi zbog kojih sam ja ostao zastupati temeljna stajališta koje je DP zagovarao, a oni su promijenili narativ iz razloga koje trebate njih pitati. Pa, dovoljno imam godina iskustva, pa i u dolini smo suza, kako bi rekli, je, ljudi su grešna bića, prema tome, nisam iznenađen. Kako ćete voditi, ako možeš to pitanje za vas, kako ćete voditi kampanju za Europski parlament, jer ste sad još uvijek na listi stranke u kojoj više niste? Evo, to sam rekao, zakonski se ne može utjecati na moj položaj na stranci, ja sam otišao u Državno izborno povjerenstvo pitati što se može učiniti da ne budem na listi. Oni su rekli da se to moglo učiniti 48 sati nakon što su liste predane. To tada nije učinjeno, dakle, bit ću na listi, bit ću pasivan, neću ni govoriti na nijedan način.